I ja se zahvaljujem što ste popratili ovaj naš današnji obilazak gradilišta koje provodimo na postpotresnoj obnovi javnih zgrada, a vidjeli ste i višestambenih zgrada u kojima žive privatni stanari. Najprije smo obišli našu zgradu, zgradu ministarstva koja se obnavlja i koja će biti obnovljena jednim dijelom sredstvima Fonda solidarnosti koji je iza nas, a drugim dijelom sredstvima Nacionalnog plana oporavka i otpornosti i jasno i sredstvima državnog proračuna. Mi smo zadovoljni brzinom i dinamikom obnove naše zgrade u Republike Austrije, kao što smo zadovoljni i inače sa trenutnom dinamikom obnove zgrada javne namjene koja se obnova financira sredstvima Fonda solidarnosti i Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, rekao sam, državnim proračunom. U ovom trenutku polako završavaju radovi na konstrukcijskoj obnovi javnih zgrada u velikom dijelu, ne sve. Značajan dio ćemo osloniti na aneks Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Kao što znate, mi smo predložili proširenje sredstava u iznosu od 906 milijuna eura i nadam se da će to komisija prihvatiti, kojim ćemo sredstvima onda dovršiti određene konstrukcijske obnove na zgradama javne namjene, a s drugim većim dijelom ući u cjelovitu obnovu tih istih zgrada. U drugom dijelu obišli smo radove na konstrukcijskoj obnovi dviju višestambenih zgrada ovdje u Donjem gradu, čijom smo obnovom zadovoljni mi, a kao što ste vidjeli, i ne manje važno, zadovoljni su tom istom obnovom, brzinom, dinamikom, kvalitetom radova sami stanari i mislim da je to, da je pronađena ta mjera između suživota stanara koji se polako moraju useljavati tih zgrada, brzinom obnove, a radi se o iznimno zahtjevnim, kompliciranim radovima konstrukcijske obnove zgrada koje su stare najmanje 100 godina i jasno njihovim povratom u te iste zgrade. Iznos investicije, samo da to želim reći, za zgradu u Palmotićevoj je 1 800 000 eura, praktično za 14 stanova, a zgrada ovdje na Štrosmajerovu, trgu koju također obnavljamo, gdje je 8 stanova, visina investicije je pola milijuna eura, s obzirom da ovu obnovu vodimo na razinu nešto nižu nego obnovu zgrade u Palmotićevoj s obzirom na stupanj oštećenja. Mi ćemo time nastaviti. U ovom trenutku smo završili konstrukcijskih obnova na području grada Zagreba 76, ali smo, kao što je to rekao i gradonačelnik Zagreba, i ja se također zahvaljujem i njemu na toj suradnji koju smo uspostavili, je na području Zagrebaškog i Petrinjskog potresa 460 konstrukcijskih obnova sličnih ovoj koja je iza nas ovdje na Štrosmajerovom trgu. Samo na području Zagreba 220 zgrada je sada u izvođenju. Jednim dijelom se odnosi na obiteljske kuće, a jednim dijelom na višestambene zgrade.